Фитнес клуб. Как шавай фитнес клуб зови? Сова, джим. Шолак. Джим. Джим. Ovako, ja se zovem Mirsad Solaković, rodom sam iz Kozaca, rođen ovdje. Sa 13 godina sam odselio u Englesku, počeo sam se baviti glumom, sportom, natural bodybuildingom i to je bila jedna velika želja da se ponovo oživi bodybuilding u Kozacu i ostavili smo klub koji je u funkciji već ima 10 godina. Počeli smo od ove prostorije ovdje, znači samo smo imali jednu teretanu kao, pa smo onda kupili žensku prostoriju gdje smo dovoljili za fitness, pa ovdje smo resistance mašine za skidanje tjelesne mase i onda smo kardiovaskulatorne mašine u posebnoj prostoriji tamo. Evo sad trenutno imamo 4 prostorije. Zadnja prostorija je multifunkcionalna, znači imamo aerobics, trbušni ples, radimo ženske vježbe, znači vježbe za skidanje tjelesne mase, radimo kickbox, boks i sve vješta, sve borbene vještine. Strane ljude, kao što je Ronnie Coleman. Imamo ovdje Joe Egan koji nas je već posjećao. Mike Tysona sam upoznao u svom životu 2-3 puta, švacne igre sam 2 puta ga upoznao lično. I radimo na tome da dovedemo ljude iz svijeta koji su uspješni ljudi. Da nam oni daju neku inspiraciju za uspjeh, za zdravo razmišljanje. O je, kako zoveš ti? Ljubiša. Ljubiša. O, maša, vidjeti. Ovi momci. Jeste vi sve Kozačani, jel' de? Kozačani. Ajde. Idemo dalje da vidimo ovaj bogom. Dosta. Dosta. Sad se nalazimo, jel ovo sad dole sokak tači, jel da? Jes, jes. Ovo je sad... Zlatana Garibovića kuća. Pa... Husnjera Hametu. Sestrča. A ovo je sada, Zilhada Bešća. Jest. I Enesa Bešća. Stolara, poznatog stolara. Poznatog stolara. Idemo sada dalje ovako jedan krug da napravimo. To ti je jedan matača kuća. I ono je tamo sad Brđani u daljini. Ono je daljini tamo, jest. I ovo je Brđan toč. Ono je Brđan jedan, a ovo je dvojka. Ovo je dvojka. A tamo Justino je trojka. Ovo što mi govori, to je Nihad Tarić, on meni objašnjava šta će. Sad čije su ovo kuće gore, ove kuće tu gore. Ovo si... Ajme sad ona žuta. Bajda Mujića sina. Ova desno dvije, ove, jedna nabačena, druga nije. To su Smaje Mujića sinova. A ove žute ovdje sad kuće? Ona žuta je gore. Ona gore, dalje. Što je onaj mlad momak umro u Švicarskoj. A ovo Džije Mujića, sinova. To su oni što imaju hotel u Sarajevo. Braća Mujić. Ono je, a ovo je sada gore put u Filovića, jel da? Jes, ona je Mirce Zulovića kuća. Evo da idemo gore u Filovića, idemo u Filovića, idemo. Ajmo. I sad ajmo, malo za... Tamo, a sad ovaj voćnjak u Višnje, ovo je Nihada Furća voćnjak, ja vidiš. Da ne zaobiđemo i Harnu kuću gore. Ima MC Zulovića.
Nemoj teče EMS-a za brate. EMS-o. Jes, to ti je kružni tok gdje EMS je. To je tuda, a ovo ti lijevo gore EMS-a. Ovo je kružni tok. I onda ide EMS-a na kuća. Onda ide EMS-a na kuća gore. Ja. Kažem i ja da ne zaboravimo, ja, da ga ne preskoči. Nemoj, slučajno. Dobro. Slučajno. I sad smo ovdje u Filovićima. Ovo sad... Zaseok Filović. To vidi mene. Ovo je ređena kuća, ređena. Sad ćemo ići malo dalje još gore da vidimo što ima dalje. Sad je ovdje ređa Alča kuća. Jest. Ređa Alča kuća. A ovo je Vladimir Metlić. Sam malo, sam malo. Ne znam kako ima ljudi. Nema veze. E vidimo. A ova kuća sa ovim voćem je ovo. To je Mehe Filović. Ovo je Mehe Filovića kuća. Prijatelje Boga. Evo, Meho Filović. Sad si evo Meho, Buraniju. Buraniju. A Crimuža? Ej, daleko je ime. Pa nisi išao u Crimuža. Dobro, nisi to Crimuža. Ej, moj moći. Sad, Šere Filovića kuća. Šere i Devle. I Devle Filović. Nemoj zaboraviti i Devle. A tamo lijevo je Hazbijeva kuća. Jasne. I idemo tamo kod Hazbija, samo malo. Sad ćemo i tamo. Razbij. Evo sad, ispred kuće Hazbij. Razbij, kažu, razbij. Nedžad Željković. I on njegov plastenik. Ali njega nema kod kuće. A, on, on je izgleda čuo da će doći pa pobjegao. Opasan je ovo lisac. Sad će mi to malo zabilješti fotokameru. Sad idemo od Filovića prema sastavcima. Ovo onaj put dole prema sastavcima. Ali moram pokazati i ovu sliku, jest da je malo dosta ružna slika, ali... Ali je sadašnja. Ali slika, to ću sada... Ovo je slika. Koja baš nije lijepa. Ali žalostno. Nije lijepa slika. Ali tako je, kako je. Još uvijek smo na put prema sastavcima. Evo ovo je ono bilo šetanje, put onaj za šetanje na sastavci. Evo sad, onako, ko se još sjeća sastavaka? Ali Grmović... Koliko je ovdje bilo, započelo ljubavi, koliko je ovdje ljudi odavdje oženilo se? Oženilo se ili se udali. Ja znam bar pet koji su odavde. A ima i koji su imali problema. Pa dobro. Ovo je ovdje sad put, lijevo, i ovo mi bila je ovdje ona muzika, ako se sjećam. Da ne zna gore, ja mislim da tu znalo da bude neka muzika. I... A ovdje smo se mi ono, 22. godine, svi sakrili ovdje od onog granatiranja. Malo će mi sad drtati ovdje dok ja hodam, a nekako mi lijepo prikazati ove sastavke, jer puno ja... Ja nisam baš imao neke sreće što se tiče ljubavi ovdje na ovim sastavcima. Ti si upoznao ljubav na asfaltu mašini. Ovdje nikad nisam upoznao neku curu. Ti si ljubav imao na asfaltu mašini. Koji se zabavljao. Kažu da je najfinija ljubav bila ovdje u šumi. Evo nas idemo. Ovdje Grmavi ovdje, gora lijevo. Evo ovdje ispred, jel da je bilo ovdje? Isto bilo oni... Jesi. Što su prodavali sladolede i šta znam. Evo ovdje ova brusnica. To je frižider. Brusunca. To je frižider bio. I frižider za piće. Hladite, ovdje nije hladio piće. Sada malo. Najbitnije je da, da ovo nije pokaži za ove Grmave gore što su bile. Evo, samo malo sad ću vam pokazati gdje su se mladi najviše sastajali. I, evo, ako vam gore u šum.
Sad nadam se da će neko prepoznati. Neki grm ovdje gdje su se upoznavali i zaručivali. I odakle su i kročovi. A ovdje se to išlo. Isto gore. Ušavam, ovaj dalekovod tamo. Dalekovodni stup. Da. Ali ne možemo sad doći tamo, to je sad sve zarasno. Nekada je... A razlog što slikam ovaj stup je... To, kad smo dolazili na sastavke, rahmetli Arif Javor i Ekrem Softić, penjali su se na vrh ovoga stuba za kutiju cigari. I sad kad gledam ovaj stup, sjećam se njih dvojice. Hale su prazne, ti to znaš. Hazbi, ja sam tražio kod kuće, nisam ga našao. Evo sad je došao i ja mu kažem da su ovo Filović, on kaže kakvi Filović, ovo su Zeljković i gotovo ne priznaje da su ovo Filović. Novi šerif. Ovo je uljezo, ovo je uljezo Filovićima. Kaže da je on novi šerif. Imamo tri, imamo četiri uljezo Filovića. Uslikaj ovaj asfalt, ko bog da u oktobru bit će ono prije posle, kada SDA razvuče novu liniju. Nema se odavde. Do sastavaka 2,5 km. Radi maso. Pa daj mi broj, daj si. Četvrtak u Kozad. Koji danas? 17. mart 2016. A šta je ona komšica? Tejetak je, čini se dobro. Ha? Tejetak čini se dobro. Zamonio sam se. Ja sam našao jednu. Čekaj. Kupernacija. Uslikaj onoga čovjeka, onoga što ne može drži u priđepoma. I onoga što se rukuju, uslikaj Boga. Sad je kao iz engleskega kolega, a rođa. Bićeš kao jer hoće budem što televiziji, danas si misli, pa gdje im bol ti da ode. Sve malo sačka. E sad je? Eso! Eso! Ona, ona... Ja,